Večeras u Dnevniku pogledajte. Članovi Domovinskog pokreta sastali su se danas u Donjem Zvečaju kod Ugerese. Hororac Rudolfa Ravbara ušao u konkurenciju Trash Film Festivala koji će se u rujnu održati u Varaždinu. Alhatekinski konj iz Novaka Petrovinskih nedavno u Mađarskoj osvojio europski šampionat. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Članovi Domovinskog pokreta sastali su se danas u Donjem Zvečaju kod Ugerese. Na zajedničkom druženju, osim predsjednika Domovinskog pokreta Ivana Penave, bili su nazočni i ministri, saborski zastupnici i državni tajnici iz Domovinskog pokreta, te predsjednici stranačkih podružnica. Prije nekoliko dana stigla je ekskluzivna vijest kako je Mario Radić objavio kandidaturu, pa se ovih dana postavlja glavno pitanje: tko će voditi Domovinski pokret, Radić ili Penava? Sve je spremno za konačni obračun unutar spomenute stranke, a unutar stranički izbori koji će se održati iduće subote dat će odgovor na mnoga pitanja. Aktualni predsjednik Ivan Penava ne boji se mogućeg nastanka raskova unutar stranke i čvrsto vjeruje u svoju pobjedu, što je potvrdio u Donjem Zvečaju. Imamo unutar stranačke izbore koji su redovni, koje smo raspisali temeljem procjena političkih okolnosti u kojima se Domovinski pokret nalazi nakon dvije veličanstvene pobjede putem koji smo potvrdili zapravo na parlamentarnim EU izborima da smo treća politička snaga u državi, gdje smo prvi put kao Domovinski pokret ušli u izvršnu i zakonodavnu vlast, odnosno parlamentarnu većinu. S time po prvi puta Domovinskom pokretu osigurali poluge vlasti u vidu tri ministarska resora, odnosno ministra, niza državnih tajnika i jednako tako jedne vrlo kvalitetne i brojkom respektabilne ekipe u Saboru. U miru će dočekati subotu i omogućiti jednake šanse svima koji se žele kandidirati. Rok za predaju kandidature je u ponedjeljak. Ukoliko bilo koji član ima problema s prikupljanjem potpisa, pozvao sam da se javi, da ćemo mu vrlo rado popuniti potrebne formulare i kvotu za potpise koji nisu toliko veliki, da pače omogućavaju svakome da se kandidira i jednostavno provesti ono što je nužno kako bi Domovinski pokret krenio spreman prihvatiti izazove koji slijede, a ne se baviti podmetanjima unutar vlastitih redova. Na pitanje je li ga iznenadila kandidatura Marija Radića za nadolazeće izbore, Penava je potvrdno odgovorio i dodao kako ga ista veseli. Iznenadila me, kako sam rekao, u kontekstu da je gospodin Radić dobivao od Domovinskog pokreta i od mene kao predsjednika nekoliko prigoda koje nitko ne bi mogao odbiti. Znači, po drugi put je saborski zastupnik stavljen u četvrtu izbornu jedinicu, međutim i prvi i drugi put to mjesto nije konzumirao, odnosno prvi put ga je konzumirao tek pred kraj, saborski mandat, kako vidimo, i ovaj mandat ne konzumira. Radić je dobio ponudu života, tvrdi Penava i dodaje kad je bio u poziciji zasjesti u ministarsku fotelju i nositi titulu potpredsjednika vlade, što mu je ujedno bila i želja, istu nije iskoristio. Znači, o tome se razgovaralo, nekoliko sastanaka s koalicijskim partnerima, to se dogovorilo u konačnici, međutim u jednom trenutku neobjašnjivo i vama i dan danas kao i meni nejasno zbog kojih razloga se u jednom trenutku naglo predomislio. Rekao bih uplašio, rekao bih sigurnije osjećao u sjeni. S tim činom, već sa tim činom je nanio veliku štetu Domovinskom pokretu. Već sa tim činom je nanio veliku štetu Domovinskom pokretu, ću podsjetiti, stajao je pred vama, pred ovakvim mikrofonima kako ja stojim, i pričao već kako će se odreći plaće ministarske, kako njemu plaća ne treba, ali će on biti dobar ministar, sa različitim idejama i prijedlozima, međutim, bez obrazloženja je u jednom trenutku povukao se i zapravo stranku ostavio na vjetrometini.
Penava je od njega očekivao da će ostati u sjeni, ali mu je drago da je izašao na svjetlo dana. Počeli su izlaziti detalji iz Radićevog života koji su ga neugodno iznenadili. Istaknuo je kako je Radić bio podoficir JNA. Konstrukcijska obnova zgrade Hrvatskog doma u Karlovcu je završena, a javna nabava za odabir izvođača cjelovite obnove je pri kraju. Za cjelovitu obnovu su osigurana financijska sredstva Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske. Predviđen završetak radova je lipanj 2026. godine. U gradu sada razmišljaju o tome za koji model upravljanja se odlučiti. Ono što se već sad vidi i prema ovim prvim sastancima koje smo odradili na razini gradske uprave, pitanje je mogu li udruge same zadovoljiti onaj osnovni kriterij, a to je da poslovanje i funkcioniranje Hrvatskog doma bude održivo bez gradskog proračuna, što naravno već sad se pokazuje da će to biti jako zahtjevno. Naš stav je da u daljnjim tim našim postupcima, razgovorima, a vjerujem da ćemo do kraja godine tu isto donijeti odluku, da ćemo zaokružiti tu priču, da vidimo stvarno koje su snage, koje su prednosti, koje su opasnosti, koji su nedostaci. Nije isključena ni ova opcija da Hrvatski dom kao takav bude zasebna ustanova koja je vezana za grad Karlovac. Nije isključeno da pokušamo možda zatvoriti cijelu tu priču zajedno sa Edisonom. Rudolf Ravbar mladi je karlovački zaljubljenik u film. Do sada ih je snimio 6, a njegov najnoviji hororac ušao je u konkurenciju Trash Film Festivala koji će se u rujnu održati u Varaždinu. Rudolf Ravbar diplomirani je filmski i televizijski montažer, bavi se filmovima i radi na jednom zagrebačkom radiju. S prijateljima je oformio skupinu pod nazivom Damage Control, a u suradnji s Kinoklubom Karlovac rade kratkometražne filmove. Filmom se bavi već gotovo 10 godina, a do sada je napravio 6 filmova. Posljednji film koji je snimio zove se At Peace. At Peace je film koji je nastao iz jedne dosade, jer ja jako volim kad mi je dosadno smišljati neke priče i to, volim jako hororce, onda mi je ono smišljati neke thriller priče, horror priče i to i zapisivati ih i onda kad nešto vidim, a to bi se dalo snimiti, kao ne zahtijeva puno ono, vremena, resursa i to, onda raspišem i svoje prijatelje angažiram, idemo snimati i onda se dogovorimo, snimimo i tako. At Peace je film o mladom uredskom zaposleniku koji je opsjednut sa sudokom. I on svaki dan rješava sudoku, radi sam sebi sudoku, živi sudoku, ajmo reći. I on nakon jednog dana nakon posla sjeda na klupu gdje je rješava sudoku, ali dva muškarca koji ga napadnu strgaju mu sudoku i on je toga užasno razljuti i ide za osvetu. Film je nastao u samo nekoliko dana, a ekipa ga je pripremala isključivo za Trash Film Festival. Film je nastao u tjedan dana, oko 10 dana nam je trebalo da ga se ukupno napravimo, znači i snimimo i smontiramo i napravimo sve promotivne materijale tipa postere i to okvirno 10 dana. Mislim, film je raspisan još prije pol godine, ali smo ga pripremali isključivo za Trash Film Festival koji je sad trenutno selektiran u konkurenciji. Glavnu ulogu glumi Matija Bogović, to je sporedne uloge, to je dva nasilnika, glume Matija Cerovac i Ivan Novačić. I to je to. No, to su glumci, a od ostatak od ekipe, Matija Cerovac koji je sporedni glumac, on je još bio i snimatelj zvuka i tu je još bila Petra Krivačić koja je bila snimatelj zvuka i vozač. Rudolf ima brojne planove za budućnost, a prije svega učiti o filmovima, snimati ih, te smišljati nove scenarije, prvenstveno hororce. Trash Film Festival ove godine održat će se u Varaždinu od 11. do 14. rujna. Uskoro nam stiže 17. izdanje jednog od najpoznatijih filmskih festivala u Hrvatskoj, Karlovačkog 4. Four River Film Festivala. Pripreme su u punom jeku, a što to mlade filmaše već 17 godina privlači, rekla nam je jedna od osnivačica festivala, Sanja Zanki-Pejić, a danas voditeljica revijskih i obrazovnih programa u Hrvatskom filmskom savezu. Mi smo probat. Mi smo rekli, mi bi htjeli pokušat da vidimo kako prođe taj prvi nacionalni i on je odmah bio totalni hit i svi su rekli mi bi došli opet u Karlovac.
E sad, nas je već to malo kopkalo jer iduće godine ne možeš opet baš imati sve isto i onda smo tako došli sa idejom da bi mi sad i međunarodni dio, jer sad smo vidjeli što možemo mi svi u Hrvatskoj na nacionalnoj razini, pa smo dodali onda i Four River Film Festival i zapravo tu su ti počeci. Mi svi smo tada većinom bili studenti koji su to radili u svoje isključivo slobodno vrijeme uz veliku količinu srednjoškolaca iz video družine gimnazije Karlovac, koji su članovi Kinokluba Karlovac i zaista je ovo isključivo jedna entuzijastična filmska priča mladih koji su htjeli ugostiti svoje vršnjake u svom rodnom gradu. Nedaleko Jastrebarskog u Novakima Petrovinskim dom je 30 konja, među kojima se nalazi i jedna vrlo zanimljiva pasmina, Akhalteke ili Alhatekinski konj, koji je nedavno u Mađarskoj osvojio europski šampionat, više u prilogu. Vrlo rijetka pasmina Akhaltekinski konj podrijetlom je iz Turkmenistana. Još uvijek nije posve sigurno je li upravo ova pasmina najstarija ili možda arapski konj. Prema posljednjim analizama vjerojatno su krenuli zajedno u evoluciju. Jedna od najrijeđih pasmina u svijetu, iako rijetka u Hrvatskoj, svega 10 čistih konja je trenutno zabilježeno, a 28 prema 30 konja koji su originalno porijeklom iz Turkmenistana. Ako zguglate, vidjet ćete u principu o čemu se radi, jer je velika količina podataka u tome. Ovo je konj koji je uzgojen u Novakima Petrovinskim pored Jastrebarskog i na izložbi u Mađarskoj je osvojio prvo mjesto u kategoriji 2 godine starih pastuha, a rezervni šampion je u kategoriji do konja starosti 2 godine. Specifični su prvenstveno po svome temperamentu. Akhalteke pasmina je stara oko 4000 godina i prisutna je u svim mogućim povijesnim arhivima iz Srednje Azije prema Europi. Uvijek je bila interesantna zato što imaju veliku fizičku snagu i veliku izdržljivost. Potječu iz Turkmenistana, iz pustinskih predjela, što znači da im je bila potrebna velika prilagodba na suho i na aridno područje bez trave i bez velikih izvora prehrane sa velikim ekstremima u temperaturi, što znamo da je preko dana jako vruće, a po noći zna biti hladno. Njihova novija povijest počinje s ruskim osvajanjem Turkmenistana, a broj tih konja se tada znatno smanjio. Rijetki su ostali, a danas su čistokrvni Alhatekinci izuzetno rijetki. U Hrvatskoj ih je svega 10 čistokrvnih. Trenutno ocijenjen kao najjači konj u Europi koji je došao na tu izložbu. Možda ima i boljih u Europi, ali ljudi koji su se odlučili izaći na tu izložbu su odlučili da je to njihovo najbolje, a naš je dobio i najbolju nagradu za to. Znači, ovo je ono što tražimo u kretanju, u konfiguraciji konja i u njegovom temperamentu. Ovi konji poznati su po izdržljivosti i snazi, te mogućnosti da preživljavaju u pustinskim uvjetima. To su pustinski konji. Njima ne trebaju velike količine, niti trave, niti hrane da bi opstali. Njima zapravo treba prostor i treba im određeni način kretanja i bavljenja s njima. Oni su konji jedne osobe. Oni ne vole puno ljudi oko sebe i ne vole druge konje. Oni žele biti prvi. Ova izuzetno rijetka pasmina zasigurno će osvojiti još poneku nagradu. A ova ambiciozna trenerica puna vedrine i energije pripremiti i naučiti još mnoštvo budućih naraštaja kako da s brigom i ljubavlju pristupaju konjima. Od davne 1846. godine 23. kolovoza slavi se Međunarodni dan folklora. Za sve je krivac William John Toms, koji je prvi upotrijebio riječ folklor. Zahvaljujući čuvarima kulturne baštine, tradicije i običaja, folklor je i danas prisutan diljem svijeta. Dok se mnoga kulturno-umjetnička društva bore s raznim problemima, a posebice uključivanje mladih članova, Kut Barilović tu definitivno nema mjesta za brigu. Dječja sekcija broji više od 40 djevojčica i dječaka koji s ponosom predstavljaju tradiciju svoga kraja.
Pa meni to znači upoznavanje novih ljudi, nove kulture, novih plesova, jednostavno druženje i nekako, ne znam, putovanja. Folklor za mene znači osobito naši korijeni i prije svega druženje i puno zabave, putovanja i svega. Pa za mene folklor znači nekako najviše upoznavanje drugih ljudi i možda nekih drugih kultura. Mislim da ne upoznam samo našu kulturu, nego kulturu cijele Hrvatske. Pa za mene je to sve jer tu sam već skoro 11 godina i kada sam krenula sjećam se tih prvih dana i jednostavno za mene je to sve. Petak je jedan od najstarijih sajmenih dana u Hrvatskoj, pa se tako i u Karlovcu svakoga petka održava popularna Stara krama. Iz Kašta pokraj Žumberka u Karlovac je stigla jedna mlada vlasnica OPG-a koja se bavi uzgojem lavande te proizvodnjom i prodajom lavandinih proizvoda. Bili su tu i brojni drugi prodavači i kupci koji redovito dolaze na Karlovački sajam. Mi vam na OPG-u na Žumberku proizvodimo, odnosno uzgajamo pravu lavandu i od nje proizvodimo eterična ulja, hidrolate, mirisne vrećice. Inače radimo i mirisne privjeske za ključeve, mirisne šeširiće i tako, ali to sad trenutno nisam stigla napraviti za danas. I onda te proizvode plasiramo diljem Republike Hrvatske, šaljemo ih poštom ili tiskom, dostavljamo ih besplatno u Karlovac svaki vikend u popodnevnim satima, ovisno o dogovoru s klijentima. Prodajemo ovako na sajmovima i izuzetno smo aktivni na društvenim mrežama. Danas je neka eksplozija u Karlovcu, vjerojatno zbog toga što su sljedeći tjedan dani piva, pa onda su nekako svi nahrlili, budući da sljedeći petak neće biti sajma. Tako da danas stvarno onako staju i svi komentiraju da baš jako miriši, pa mi je evo to jako drago i drago mi je što ste vi stali. Od malih nogu bavio se ronjenjem. Urođena mu je ljubav prema njemu još od oca, a sada je i sam instruktor ronjenja. Uz to bavi se i borilačkim sportovima, a ima i svoj klub. Mario Tomac za našu ekipu otkrio kako je sve krenulo i čime se zapravo bavi. Povod malih nogu, mislim to je priča od mog oca. Prvi klub, otvaranje 78. godine, ja rođen 76. Tako da u principu to je bilo ono, stalno se pričalo o tome i onda je bio nekakav normalni put da i ja to probam. Ko klinac od 7 godina, ušao sam prvi puta i zaronio i eto, gajim ljubav od malih nogu. Veslački klub Karlovac nastao je prije svega 3 godine, a već bilježi zavidne rezultate na državnoj razini. Ove godine je veslač Tin Jarnjević postao je državni prvak u kategoriji juniora A, a kadetski Gig Četverac prvak kod kadeta B. Posljednjih dana počeli su s pripremama te snimaju film za proslavu rođendana, o čemu je riječ doznajte u sljedećem prilogu. Grad na 4 rijeke ima 2 veslačka kluba, a jedan od njih je veslački klub Karlovac. Izuzetno mlad klub svoju je priču počeo prije 3 godine, a već sad se može pohvaliti sjajnim uspjesima svojih dječjih članova. Usprkos teškom početku i ne baš sjajnim uvjetima, klub je stvorio mlade veslačke snage koje iz dana u dan oduševljavaju karovačku publiku. Ovo je u biti druga puna godina što se bavimo veslanjem i školom veslanja, tako da rezultate koje smo do sad ostvarili su više nego zadovoljavajući, obzirom na sve uvjete koje smo morali pribaviti i ostvariti u ovom kratkom roku. A planovi za dalje su daljnji razvoj veslanja u gradu Karlovcu, ostvarivanje naravno još boljih rezultata i postizanje još boljih uvjeta, znači za bavljanje ovim sportom svoj djeci i ljudima koji su zainteresirani, obzirom da smo grad na 4 rijeke. Uskoro će svjetlo dana ogledati i film kojeg članovi kluba snimaju dan po dan, a koji će prikazati sve čari ovog sporta i zašto je dobro biti dijelom ove veslačke ekipe. Pa evo, obzirom da je 3. godišnjica od kad smo osnovali klub, smatrali smo da bi bilo lijepo zabilježiti ove početke, znači samog osnivanja i puta koji smo prošli, koji nije bio nimalo lagan, uvjete koje smo osigurali našoj djeci da bi mogli trenirati i sve što smo pribavili i napravili u ovom kratkom periodu, a što je naravno bilo pokazano kroz rezultate. Najviše kroz ovu godinu gdje je postignuta i kruna naših rezultata. Tako da smatram da takve stvari treba obilježiti kako bi se u budućnosti ipak mogli prisjetiti i vidjeti svi oni koji su sudjelovali u tom procesu.
Među istaknutim rezultatima ove godine zasigurno je uspjeh Tina Jarnjevića, koji je postao novi prvak države u kategoriji samac juniori A. Jako sam zadovoljan s tim rezultatom. Rekao bih da se do sad već dosta slegli ti osjećaj jer je stvarno već prošlo neko vrijeme od tad. Pa ne znam, ne vraćam se baš više na to, idem dalje i tako. Što te dalje očekuje? Pa sad sljedeće Balkansko veslačko prvenstvo u Turskoj. To je sad sljedeće veliko natjecanje, nakon toga ide zimski dio sezone i nakon toga sve iz početka. Zlatom se ove godine okitio i kadetski četverac u sastavu Niko Kolar, Matej Mikašinović, Jakov Jarnjević i David Karalić s kormilarom Šimunom Ivanom Hajsanom. Pa sjajan još će, mislim, nije to uvijek kao, ovo mi je drugi sport sada i to nikad nisam ostvario do sada. Čime si se prije bavio? Rukomet. I što te je potaknulo da odustaneš od njega i da se baviš veslanjem? Pa odustao sam, nije mi išlo dobro i nije bilo u tome onoga cilja nekoga nikada. Nije se nikad ništa ostvario, a ovdje je drugačije puno. Sad si zadovoljan u ovom klubu. Kakva je atmosfera? Super. Super su svi, simpatični, dragi. Da. Među brojnom talentiranom djecom ovog kluba tu je i Lorijana Završki, koja je državna viceprvakinja u kategoriji kadetkinja B. Pa s obzirom koliko već treniram i koliko sam već postigla, vjerujem da da. Koji ti je baš ono neki značajni cilj u budućnosti? Pa postati što bolje mogu, ići na olimpijske i postati najbolje. Tko im je veslački idol, kako izgleda jedan trening, na koji način se zabavljaju u klubu, te kako će izgledati proslava velikog trećeg rođendana, doznajte u emisiji Sportski pregled već ovog ponedjeljka s početkom u 19 sati. Nakon brojnih pripremnih utakmica, NK Karlovac 1919 započeo je svoj put u Supersport drugoj nogometnoj ligi. Na stadion Branko Čavlović Čavlek stigla je Mladost iz Ždralova, koja je plavo-bijelima nanijela neugodan poraz. Detalje utakmice doznajte u sljedećim minutama. Počelo je prvenstvo u Supersport drugoj nogometnoj ligi. NK Karlovac 1919 u prvom je kolu ugostio NK Mladost Ždralovi. Na listi početnih 11 trenera Igora Pamića pronašli su se Todorović, Barač, Stepinac Gabriel, Ereis, Paracki, Kristaj, Zavalić, Leko, Martinović, Pamić i Grgić. Dok je trener Tihomir Bradić utakmicu započeo sa sljedećim sastavom. Vincelj, Marić, Lukman, Brezina, Pisačić, Perić, Zubović, Azinović, Dunić, Jakšić i Nikolić. Plavo-bijeli dobro su ušli u utakmicu i ranim pogotkom Grgića u 12. minuti pritisnuli su goste koji su odgovorili poravnanjem rezultata već u 18. minuti susrta, nakon što je Pisačić bio uspješan strijelac kaznenog udarca. Vratar Todorović srušio je gostujućeg igrača, a sudac utakmice bez razmišljanja je pokazao na bijelu točku. Uslijedio je još jedan šok u redovima plavo-bijelih, kad je u 24. minuti Barač htio izbiti loptu, no ista je otišla u domaću mrežu. Do kraja prvog dijela navijači su mogli vidjeti pritisak s jedne i druge strane, ali ipak se na odmor otišlo rezultatom 1:2. Dobar ulazak Pamićeve momčadi urodio je plodom kad je u 47. minuti Pamić izvodio slobodni udarac. Loptu je ubacio pred gostujuća vrata, a uspješan strijelac pogotka glavom bio je Brekalo, as s klupe. Uslijedili su napadi s obje strane, no nedovoljno precizno. Ipak u 68. minuti, zahvaljujući neopreznosti domaće momčadi, u strijelce se upisao Marić. Kod rezultata 2:3, plavo-bijeli su pritiskali protivničku obranu, pokušavali doći do željenog pogotka, ali bezuspješno. Utakmicu je potom obilježio crveni karton kojeg je zaradio gostujući igrač Lopa zbog nesportskog ponašanja. U 7 minuta sudačke nadoknade rezultat se nije mijenjao, iako je domaćin imao mogućnost upisa podjele bodova. Da je prvo kolo zaista bilo razočaravajuće za domaću momčad, dokazuje i činjenica da je trener Igor Pamić napustio klubu prije samog završetka susrta. Za Karlovac 1919 još su igrali Šimunić, Stanić, Vuko i Šalić, a za Mladost Ždralove Borovac, Prečeti i Krešić. Očekivano prvo kolo ove lige, dosta nervoze s jedne i s druge strane. Dobro smo ušli u utakmicu, zabili smo gol. Iz njihove greške na kraju smo mi napravili dvije greške, oni su zabili ta dva gola iz naših grešaka. Kasnije smo se uspjeli vratiti. Da ne znam šta bih vam rekao, tužni smo, imali smo ih, po mojom mišljenju smo bili čak i bolji.
utakmica, dvije ekipe koje su možda i glavni favoriti za naslov. Mi idemo dalje, imamo svoj cilj. Postavili smo neke ciljeve prije prvenstva. Nastavit ćemo ih ispuniti. Glave gore, ne smijemo potonuti i nastaviti dalje raditi. Igrače Igora Pamića u drugom kolu očekuje gostujući susret sa Segestom. Pa, ne znam, prvo se trebamo sad odmoriti, rekuperirati, napraviti analizu, ali sigurno da ćemo tamo ići kao momčad koja teži ka nečemu, ka višem rangu, sigurno da će ići po 3 boda. Strijelac pobjedničkog pogotka Nikola Marić nije krio oduševljenje konačnim ishodom ovog teškog gostovanja. Pa, dojmovi su predivni, stvarno teško gostova, jedno od težih u ligi, onaj... Što kažete, oni su dobro ušli u utakmicu, mislim, mi smo se i brzo vratili, pa se oni odmah vratili na početku, ali na kraju smo pokazali karakter i borili smo se ne samo protiv igrača, protiv sudaca, navijača i svega i stvarno, ovo je velika pobjeda za nas. U idućem kolu u gostin dolazi Trnje, a Marić navodi da očekuje samo pobjedu. Kako tvrdi, ako su dobili Karočane u prvom kolu i to u gostima, mogu napraviti puno toga u ovom prvenstvu. Pa očekivanja su pobjeda, neće biti lago, te utakmice su vam reći najteže, jer mislim da su lagane, u biti nisu, tako da nadamo se pobjedi. Prvo kolo otvorili su još i hrvatski dragovoljac i Dugo Selo, koji su podijelili bodove rezultatom 2:2. Pretežno sunčano. Najniža jutarnja temperatura između 16 i 21, a najviša dnevna uglavnom od 31 do 36 stupnjeva. Očekuje se pojačan promet na cestama u smjeru mora, a tijekom dana i u smjeru unutrašnjosti, posebice na autocestama, Zagrebačkoj i Riječkoj obilaznici, Istarskom ipsilonu, Krčkom mostu te na većini cesta u priobalju, na prilazima turističkim središtima i mjestima. Zbog veće gustoće prometa vozit će se usporeno u kolonama, u pokretu i uz kraće zastoje, osobito u zonama naplatnih postaja, odmorišta i tunela, te na dionicama gdje je zbog radova privremena regulacija. Potreban je dodatan oprez i strpljenje. Zabrana prometovanja za teretna motorna vozila iznad 7,5 tona bit će na pojedinim državnim cestama u Istri i priobalju sutra od 12 do 23 sata, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.